odabro da vidim. Znaš, toliko za igranke. A da vidim. Ako se sjeti. O nešto veselo. Imamo sagradašca bijele kule. Hajde sagradašca bijele kule. Hoćeš tu? Hoću. Ajmo tu, gospod, ti rekao. Hajde. Dobro. Hajde. Kako se namjeti pjelo? Bijele kule, moja odosne, sokovi zapintali. Prekidao se tojkama. A pjevaj, jo. Hajde, dobro je, spot je svi. Iz početka ono sagradašca bijele kule, ide namjesti se lijepo, nemaš tako sjeti. Moram samo imati. Bijele kule, moja odosne. Čuješ? Čuje, malo jači. Nema veze, samo ti pjevači ti. Čuje se sve, hajde. Hajde. Sokovi zapitali. Rekao mi odjednom, kako me ova glava, pol glavi, moji odjednom. Nema veze.